Došli ste u crkveni dom da pred služiteljem crkve i pred zajednicom Gospodnje zapečati svetim pečatom vašu želju da sklopite želju. Ja, Boris, uzimam tebe, Kristina, za svoju suprugu i obećavam ti vjernost u dobru i zlu, u zdravlju i bolesti i da ću te ljubiti i poštovati u sve dane života svoga. Ja, Kristina, uzimam tebe, Boris, za svoga supruga i obećavam ti vjernost u dobru i zlu, u zdravlju i bolesti i da ću te ljubiti i poštovati u sve dane života svoga.